Hvala lijepa, prije svega zahvaljujem vam na interesu što ste došli popratiti ovaj današnji događaj kao trenutak u kojem se sjećamo svih onih koji su radili na razminiranju Zadarske županije na jednom ogromnom zadatku, na jednom ogromnom poslu koji je uspješno odrađen i svakako je danas bilo i zadovoljstvo ovdje u Zadru predati potvrdu o minski očišćenom području Zadarske županije, županu Longinu i načelniku Kurtovu kao načelniku Pakoštana, dakle mjesta grada u Zadarskoj županiji u kojem je očišćena posljednja mina. Ovo je trenutak naravno da se prisjetimo svih onih koji su i bili žrtve u ovom procesu, koji su i kao civilne osobe i kao pirotehničari nažalost izgubili svoje živote. Međutim, ono što smo kroz sve ove godine naučili i primjenjivali i primjenjujemo i danas naravno u praksi koja se stalno unapređuje, a to je da se taj posao kroz različite oblike edukacija odvija na način da više nema žrtava među pirotehničarima. Zadnja je bila 2016. Zadnje dijete koje je stradalo je bilo 2004. godine i činimo sve da u ostatku Hrvatske gdje nas još čeka posla žrtava ne bude, a da učinak i rezultati budu takvi da i u skladu sa onim što je preuzeta međunarodna obveza temeljem Otavske konvencije 2026. godine Hrvatska u potpunosti bude očišćena od mina. Do tada će svi ovi naši suradnici, ljudi, prije svega iz Ravnateljstva civilne zaštite, iz Hrvatskog centra za razminiranje, koji je sada u sastavu Ministarstva unutarnjih poslova, raditi i predano, i siguran sam, i pažljivo, i učinkovito kako bismo ispunili te ciljeve. Naravno da se radi o zadaći koja nije jeftina, puno je tu sredstava uloženo, čuli smo negdje oko 7 milijardi kuna od početka na razini države, međutim ono što radimo posljednjih godina to je jače povlačenje sredstava iz Europske unije, europskih fondova i tako smo i za sljedeću financijsku, višegodišnju financijsku perspektivu predvidjeli 110 milijuna eura, do sada sve skupa 185, dakle još 110 do 2027. A kao što sam kazao, nadamo se godinu i ranije, kad bi trebali označiti kraj ovog velikog posla i sa tim sredstvima, sa angažmanom, sa iskustvom ljudi koji su ovdje posvetili svoje karijere u razdoblju nakon Domovinskog rata, siguran sam da ćemo biti u stanju i ona područja Republike Hrvatske koja su ostala još uvijek minski sumnjiva, a to su u ovom trenutku prije svega šumski i brdski i planinski prostori, dati našim lokalnim zajednicama na korištenje. To ste prebacili na lokalne zavode za javno zdravstvo. Evo, Zadrani se već sad pitaju, doček Nove godine na otvorenom, kakve su vaše preporuke? Nekako sad je radno vrijeme, kućica, ono kako mi popularno kažemo, do ponoći. Postoji li mogućnost da se to produži? Vidite, mi naravno u ovom trenutku smo fokusirani na praćenje epidemiološke situacije u Europi, gdje nažalost vidimo da u jednom nizu zemalja, pogotovo na rubovima sjevera Europe ili sjeverozapadnih država našeg kontinenta, dolazi do pa i eksponencijalnog rasta, što se u ovom trenutku već pripisuje pojavi nove varijante, takozvane omikron varijante, koja je krenula iz Južne Afrike.
Dakle, delta varijanta je bila puno brža od ranijih varijanti, a ova sada varijanta omikron je više struko brža kad govorimo o širenju nego što je to bila delta. Tako da mi danas imamo i nekakav miks te dvije varijante virusa u Europi. Moramo o tome voditi računa jer primjerice Velika Britanija zadnja dva dana je dva puta rušila rekord dnevno zaraženih osoba od početka pandemije. Ono što također znamo da iz ranijih valova, da kad virus dođe u većem broju na kontinent, on se počinje širiti i prema ostalim zemljama Europe. Vidimo porast u većini njih. Ono što je u ovom trenutku karakteristika Hrvatske, to je da je naš pad koji je bio nekoliko tjedana sad bitno usporen. Današnji broj je otprilike na razini petka prošli tjedan, dakle negdje minimalan pad od 0,5%, i to je nešto što nas u svakom slučaju brine, odnosno moramo u svezi s tim pratiti vrlo precizno i na lokalnim razinama i na županijskim razinama što se događa, pogotovo ovdje u Dalmaciji gdje je ipak taj pad nešto manji, odnosno čak tu ima rast. I rasta u sve četiri dalmatinske županije, i to su sad elementi o kojima moramo voditi računa. Što se tiče naravno ovog razdoblja godine, mi ćemo i idući tjedan i danas i pozivati ljude da borave što je više moguće na otvorenom. Jer zatvoreni prostori su opasnost, pogotovo kod ovih brzo širućih varijanti. Vi ste imali već nekoliko slučajeva u Europi da je u zatvorenom dijelu se proširio omikron i praktički zarazio sve koji su bili u toj prostoriji. U ovom trenutku još uvijek ne znamo kakva će biti klinička slika te varijante, jer još uvijek je prošlo malo vremena, pogotovo u Europi. Što se tiče Južne Afrike, tamo postoje neki pokazatelji koji govore da možda i ne izaziva bolest ili da nije toliko opasniji od prijašnje varijante virusa, ali tu opet moramo imati u vidu dvije činjenice. Prvo, tamo je puno mlađe stanovništvo i početak je ljeta. A mi znamo i ovdje iz našeg primjera da je ljeto ipak razdoblje godine u kojem se virus manje širi, manje je virulentan, tako da mi zapravo ulazimo u zimu. Sve više će se ljudi zatvarati u kuće, u zatvorene prostore, i zbog toga je strahovito važno da svak, prije svega, jer svi više manje znamo kako se zaštititi, vodi brigu prije svega o sebi, da ne podcjenjuje ovu situaciju, da ne podcjenjuje pogotovo koliko nam dođe do širenja ove nove omikron varijante. Tu će trebati puno, puno opreza.